Poštovani, dobrodošli. Počinje dnevnik s ovim ga temama danas. Najavljujemo. Županijska ulaganja u općinu Gorjan i više milijunska obnovom škole, unaprijeđen obrazovni sustav, zdravstvo postalo dostupnije, cestovna povezanost bolja. U projekte na području Satnice Đakovačke županije uložila 10,5 milijuna kuna. Na području 12 naselja općine Drenje ulaganje naglašeno u prometnu infrastrukturu. Od preuzimanja osnivačkih prava Vukovar uložio 5 milijuna kuna u škole, osigurani produženi boravci, pomoćnici u nastavi i pomoć u nabavci školske opreme. Zadnjih su godina praktički sve škole na području županije kojima je Osječko-baranjska županija osnivač energetski obnovljene, kako u većim sredinama, tako i u manjima u kojima se i takva ulaganja samostalno nikada ne bi mogli priuštiti. U red takvih ulazi i općina Gorjani u kojoj imaju dva naselja i razmjerno mali broj stanovnika. No s obzirom na politiku ravnomjernog ulaganja u sve krajeve bez obzira na veličinu i udaljenost, županijska uprava i ovdje je tijekom prethodnog mandata unaprijedila život. Od učeničkih uzrasta pa do svih ostalih. Na spoju posljednjih obronaka Krndje je i nizine rijeke Vuke smjestila se općina Gorjane. Radi se o izrazito poljoprivrednom području orijentiranom na ratarstvo, ali s namjerom da svoje prirodne kao i ljudske resurse maksimiziraju. U ovom potonjem od značaja će svakako biti obnova škole, na čemu ni u Gorjanima Osječko-baranjska županija nije štedjela. 2 miliona i 100 tisuća kuna je koštala energetska obnova ove škole, korist ogromna, prvenstveno naravno za djecu koje ovdje i nastavnike u osnovnoj školi koji sad imaju i kvalitetnije i bolje uvjete rada i naravno puno jeftinije su i režije i hlađenja i grijanja samog objekta. Računice oko režija nakon ulaganja u školu izgledaju baš kao i škola. Puno bolje, potvrđuje ravnatelj u ime 90-ak učenika. Mi smo priskočili dva energetska razreda, drugim riječima došli smo znači sa energetskog razreda D na energetski razred B i naravno da je kvalitetnija i grijanje smo promijenili, znači provedena i plinifikacija same škole, prešli smo sa lož ulja znači na plin i jednostavno dva koraka smo otišli znači gore u odnosu onako kako je bilo prije. I naravno super smo zadovoljni sa svim. I u ovoj općini učenici zahvaljujući sudjelovanju županije imaju besplatan školski obrok, dok svi mještani u zdravstvenoj potrebi imaju obnovljen i opremljen sustav primarne zdravstvene zaštite, što je također realizirano u ovom mandatu i dalo zbroju ukupnih ulaganja konačan iznos. Ovo što smo do sada odradili je 4 godine, 4,5 miliona kuna izravnih investicija, naravno zajedno sa ovom općinom kao i sa većinom općina na području Osječko-baranjske županije. I dok se projekti jednog poglavlja zatvaraju, otvaraju se projekti novoga poglavlja koji su spremni za realizaciju, a tiču se između ostaloga i cestovnog povezivanja. Radi se o obnovi ceste koja je županijske kategorije, radi se o obnovi i dovršetku ceste Gorjani, Satnica, Đakovačka, Gašinci. Načelnik ističe zadovoljstvo slijevanjem investicija po vertikali, ali i povučenih milijuna iz europskih fondova. Općina Gorjani u proteklom mandatu imala je velika ulaganja na području općine, odnosno negdje oko 30 milijuna kuna otprilike uloženo je u ovu općinu. Od toga smo 26 milijuna kuna dobili sredstava od Europske unije, države ili županije. Kao što je župan spomenuo, preko 4 milijuna kuna je stiglo do Osječko-baranjske županije, a mi smo svojih negdje oko 7 milijuna sredstava uložili da bi ostvarili veliki broj projekata. Najveći projekt koji se još trenutno radi je dječji vrtić. Ovdje u Gorjanima njegova vrijednost je gotovo 7 milijuna kuna. Župan Anušić je izrazio nadu kako će i nakon izbora biti u prilici nastavljati realizirati novi niz novih projekata u istom sastavu na području ove kao i drugih sredina. Iskustvo je već pokazalo da su ljudi u manjim sredinama zadovoljni s puno manjim stvarima. Dokazuje to i primjer ulaganja u pojedine jedinice lokalne samouprave gdje u nekim mjestima ljudima asfaltirana cesta znači jako puno. Druge, veće sredine imaju i veće želje kao što su sportske dvorane, energetski učinkovita javna rasvjeta i slično. S oba ova primjera danas se upoznao i Osječko-baranjski župan Ivan Anušić posjetivši općine Drenje i Đakovačku Satnicu. Svaki grad, svaka općina i mjesto i njegovi stanovnici imaju svoje želje i prioritete. I lijepo je kada se kroz komunikaciju i dijalog zajednički može doći do ispunjenja tih želja. Jedna takva u Satnici Đakovačkoj ispunjena je prije dvije godine zahvaljujući Osječko-baranjskoj županiji, a riječ je o sportskoj dvorani vrijednoj nešto više od 2 milijuna kuna. Ona je konstantno u funkciji, nažalost unazad godinu i nešto dana zbog epidemioloških mjera isključivo za nastavu,
ali generalno gledajući to je izrazito velika stvar i za školu i za lokalnu zajednicu, općenito za sve udruge, klubove koji funkcioniraju na ovom području. Plavčić je dodao kako će u područnoj školi u Gašincima iduće godine imati razred više, što je dobar pokazatelj demografskog oporavka. A boljem životnom standardu u općini svakako su pridonijeli i projekti čiju je realizaciju pomogla ili u potpunosti financirala Osječko-baranjska županija. Radi se o katastarskoj izmjeri vrijednosti 1.300.000 kuna, radi se o izgradnji i rekonstrukciji cesta koje su pod ingerencijom županije, radi se o zajedničkom školskom obroku za sve osnovnoškolce na području općine, naravno tu zajedno smo sufinanciramo zajedno sa općinom. Radi se o izgradnji dječjeg igrališta vrijednosti 130.000 kuna i nizom drugih manjih projekata. Ukupno riječ je o 10 milijuna kuna. Najavivši kako će posljednjeg dana obilaska napraviti rezime ulaganja za koja vjeruje da se penju do milijardu kuna u protekle 4 godine, župan je istaknuo kako je ovaj obilazak pravi dokaz ravnomjernog ulaganja. Neovisno o bilo kakvoj političkoj pripadnosti, meni su ključni svako naselje, svaka općina, svaki grad na području naše županije i potrebe koje te gradovi i općine imaju. Potvrdio je to i načelnik ove općine iskoristivši prigodu da istakne i neke od projekata koje su samostalno odradili. Gdje smo kandidirali prekograničnu suradnju sa Srbijom, gdje imamo proizvodnju električne energije putem panela i imamo učinkovitu javnu rasvjetu, znači LED rasvjetu kroz cijelo mjesto Satnica Đakovačka. U susjednoj općini Drenje još uvijek muku muče s ulicama i cestama koje nisu asfaltirane, uskočila je u tom dijelu Osječko-baranjska županija. Mi se nalazimo u mjestu Bračevci, u ovome mjestu koje se nalazi na državnoj cesti u smjer Đakovo-Našice. U ovome mjestu nije bila ni jedna ulica asfaltirana osim ove glavne, kažem, državne ceste. Jedan od projekata koji je možda na neki način najbitniji, najveći za za napomenuti, upravo ova cesta na kojoj stojimo u vrijednosti 570.000 kuna, Osječko-baranjska županija je 500.000 kuna sredstava svojih dala za izgradnju ove ceste. Naravno, besplatni školski obrok za sve osnovnoškolce na području općine Drenje zajedno sa općinom Drenje. Niz većih i manjih projekata kao što su dječje igrališta i ostale stvari koje su u protekle 4 godine, to su manji projekti koje je općina Drenje nominirala. A vrijednost svega toga penje se na 2,5 milijuna kuna u protekle 4 godine. Valja dodati kako je još jedna ulica asfaltirana zahvaljujući europskom projektu, a sada pripremaju jedan veliki projekt. Zajedno sa općinom Drenje, Levanjsko Varoši i mi kao županija pripremamo i radimo jedan veliki ogroman projekat, a to je revitalizacija jezera Borovik na način da ćemo ga pripremiti, urediti ne samo za sportski ribolov nego i za turizam, za kupače, za sve one koji jezero Borovik vide kao nešto što je veliki potencijal Osječko-baranjske županije. Dešić inače ima nimalo jednostavan posao. Općina ima čak 12 naselja i stanovnici svakog od njih očekuju jednaka ulaganja, a infrastruktura je u prilično lošem stanju. Ipak istaknuo je, kroz natječaje su uspjeli izvući 20 milijuna kuna. Od preuzimanja osnivačkih prava nad osnovnim školama, grad Vukovar uložio je 5 milijuna kuna u investicijsko održavanje i imovinu škola. U sve škole uveden je program produženog boravka. Osigurana je potpora pomoćnika u nastavi učenicima u potrebi, a dugi niz godina grad Vukovar pomaže roditeljima učenika u nabavci obrazovnog materijala i preobuke. Od 1. siječnja 2019. grad Vukovar preuzeo osnivačka prava nad osnovnim školama. Dvije godine kasnije ravnatelji škola ocjenjuju ovaj potez odličnom ocjenom. Naime, grad Vukovar uložio je 5 milijuna kuna u investicijsko održavanje i imovinu škola, što za učitelje znači sigurnije i bolje uvjete rada, a za učenike kvalitetniju nastavu. S obzirom na broj škola koje imamo u gradu, dakle ispadne gotovo milijun kuna po školi, za taj iznos je izuzetno narastao pedagoški standard samih škola. U sve škole uveden je program produženog boravka, osigurana je potpora pomoćnika u nastavi učenicima u potrebi, a dugi niz godina grad Vukovar pomaže roditeljima učenika nabavkom obrazovnog materijala i preobuke. I zaista je grad tu ušao od mnogobrojnih projekata, da spomenem, od kanalizacije, sanacije učionica u podrumu, oborinskih voda, pa do zaista obnova učionica, izgradnja i učionice za produženi boravak, pa i igrališta vanjskih, imamo
ogroman prostor, škola ima na površinu više od 3 hektara, je sve to malo nešto zapušteno, odnosno nije ni obnovljeno poslije rata, zahtjeva, jel tako, stalnu brigu i nove ideje. Zaista su to stvari od uređenja unutrašnjeg škole, stolarije, kombija kojeg smo prošle godine riješili u vrijednosti 200.000 kuna, videonadzora, instalacije tople vode. Dakle, to su neke stvari koje nama jako puno znače, za kojih, nažalost, dok nas grad nije preuzeo, nije bilo baš previše ni sluha. A evo, nekako smo završili sa najvećim za sad za nas projektom i upravo ovih dana dovršena sanacija krovišta škole i uređenje fasade, stolarije, vrijednosti oko 320.000 kuna. U planu su i brojni novi projekti s ciljem poboljšanja uvjeta u svim osnovnim školama. Jedan od njih je svakako centar izvrsnosti, gdje ćemo zapravo se usmjeriti ka najboljim, najkvalitetnijim učenicima kojima redovna nastava nije dovoljan podržaj i dovoljan izazov, kako bi osigurali napredak i usmjeravanje za područja gdje su nadarena, kako bi maksimalno se ostvarili u svom profesionalnom životu kroz ono što im ide, kroz područja za koja pokazuju sklonosti. Sve vukovarske osnovne škole trebale bi dobiti i centralnu kuhinju. Jedan sustav vrlo sličan onome kojeg imamo u vrtićima na području grada Vukovara, gdje bi pokušali osmisliti jednu priču i osigurati zdrave obroke, daj Bože, i povezati se kroz nabavku sirovina za prehranu sa obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima s područja grada Vukovara, s područja Vukovarsko-srijemske županije ili pak nama okolnih županija. Penava istaknuo je kako je sljedeći veliki projekt uvođenje jednosmjenske nastave, a to bi se također moglo ostvariti u skoroj budućnosti, obzirom trenutno samo 2 vukovarske osnovne škole nemaju uvjeta za takvu organizaciju rada. U Hrvatskoj danas manje novozaraženih osoba COVID-19 nego jučer, odnosno 2885 od testiranih 10.537. Na bolničkom liječenju je 2229 pacijenata, na respiratoru 226, preminulo je, kako se ističe, 46 osoba. Zaključno s jučerašnjim danom, utrošeno je u Hrvatskoj više od 726.000 doza cjepiva, prvu dozu primilo je skoro 430.000 osoba. U Osječko-baranjskoj županiji od testiranih 513 uzoraka novo pozitivnih na koronavirus je 153, od čega je 60 s područja Osijeka. U bolnicama se liječi 133 osobe, 23 su na respiratoru, a 3 su osobe od jučer preminule u dobi od 76 do 93 godine. Prema navodima iz županijskog stožera, situacija u školama nešto je lošija u odnosu na prethodni tjedan, te je sada pozitivnih 66 učenika, međutim, u odnosu na ukupan broj učenika, to nije toliko da bi bio potreban pritisak stožera na prelazak na model C, rečeno je, na zadovoljstvo mnogih učenika i roditelja svjesnih da za offline nastavu nema prikladne zamjene. Najavljeno je kako će županijski stožer od nacionalnog stožera civilne zaštite zatražiti da se za područje Osječko-baranjske županije uvede obvezno nošenje maski na otvorenim prostorima s većim brojem ljudi bez obzira na fizički razmak. Tražit će se i mjere koje su ranije postojale u vezi posjeta domovima za starije i nemoćne, te samoizolacije korisnika u određenim slučajevima. Kad je pak riječ o cijepljenju, na ovom području rečeno je kako je do sad stiglo 54.000 doza cjepiva. Nešto bolje stanje bilježi se u Vukovarsko-srijemskoj županiji, gdje od 452 testirane imaju 103 novo pozitivne osobe. Preminula je jedna osoba, u bolnicama se ondje liječi 59 osoba. U sustavu obrazovanja na tom je području oboljelo 8 nastavnika i 22 učenika. Nakon što je Osječko gradsko vijeće u prosincu 2020. službeno usvojilo, danas je u dvorani Gradski vrt u nazočnosti brojnih vrhunskih sportaša, trenera i sportskih djelatnika predstavljeno i tiskano izdanje dokumenta Strategija razvoja sporta grada Osijeka od 2020. do 2030. godine. Strategija razvoja sporta grada Osijeka 2020. do 2030. izrađena je u suradnji s tvrtkom Razvoj i inovacije u sportu, kao i s partnerima, zajednicom sportskih udruga grada Osijeka, gradskom tvrtkom Športski objekti, te sveučilištem Josipa Jurija Strossmayera u Osijeku posredstvom njegovog kineziološkog fakulteta. Strategija koja nam pokazuje i koja je dala odgovore na pitanja
gdje smo sada i gdje želimo biti za 10 godina kada je o sportu na području grada Osijeka riječ. Dakle, gdje smo sada, gdje želimo biti, a ono jednako važno kako stići do tog cilja. Dakle, nakon analize donijeli smo i mjere koje trebamo provesti u narednih 10 godina uz konkretne mjere za poboljšanje sporta na području grada Osijeka, donijeli smo i mehanizme kako ih realizirati. 6 osnovnih tematskih područja u ovom strateškom dokumentu tiskano mu 300 primjeraka, a riječ je o sportskoj infrastrukturi, temi trenera i drugog stručnog osoblja u sportu, financiranju sporta, natjecateljskom sportu, školskom i akademskom sportu te tjelesnoj rekreativnoj aktivnosti građana. Strategiju sporta grada Osijeka smo usvojili na gradskom vijeću, tj. Gradsko vijeće je usvojilo u prosincu. Ta službena inačica je davno dostupna na internetskim stranicama i po njoj već postupamo. Evo, danas imamo zadovoljstvo predstaviti njeno tiskano izdanje koje smo pripremili da bi ona bila dostupnija, da bi imali nešto opipljivo u rukama po čemu ćemo možda još i lakše postupati. Sportska djelatnost se susreće i sa kulturom, i sa obrazovanjem, gospodarstvom, zdravstvom, edukacijom, dakle puno turizmom, puno je širi okvir i lajtmotivi sporta na području našeg grada. U mnoštvu strateških ciljeva i programa na samom vrhu je izgradnja novog zatvorenog kompleksa bazena u Osijeku, a na drugom mjestu adrenalinski park sa stazom za automotosport. U više od 150 zemalja svijeta obilježava se Dan planeta Zemlje, a ovaj puta pod sloganom Obnovimo našu zemlju. Tom prilikom i najmlađi su proslavili dan simbolično izrađujući superjunake koji spašavaju našu planetu i to od reciklažnih materijala. Ovaj lijepi dan vrtićarci dječjeg vrtića Josipovac iskoristili su prirodi na izletištu Stara Drava. A recite mi, ko čuva našu planetu Zemlju? Svemir! Svemir! Sunce! Bog! Mars! Da, a recite mi, je li taj neki koji čuva Zemlju neki super junak? Ne! O, ja sam čula da je! Svoje super junake najmlađi su iz dječjeg vrtića Josipovac morali ovaj puta izraditi sami. A ideja nije ponestajalo. Iron Spider-Man, ja njega radim. Iron Spider-Man? Da. Kakav je to Spider-Man? A neki što ima dvije ruke i ovak neke ruke. A koji su ti najdraži superjunaci? Spider-Man i Iron Man i Kapetan Amerika je po meni neki. A meni je najdraži superjunak, mi je najdraži Flash. A kojeg ćeš ti danas superjunaka praviti? Ovo sebe gledam. Sam sebe ćeš. Ti si super junak. Ja sam super junak. Ja. Kako se zove tvoj super junak? Petar. Ti si sam svoj super junak. Nećeš! I dok neki osobno spašavaju svijet, spašavaju ga zapravo svi vrtičarci koji su za izradu super junaka koristili reciklažne materijale, tako učeći čuvati okoliš. Prikupili smo reciklažne materijale, znači ono što bi bio kućni otpad, ali se može ponovo koristiti, poput nekakvih kartona, kutica, zatim nekakvih trakica, sve ono što u kućanstvu možda ne bismo mogli iskoristiti za ponovnu upotrebu, smo prikupljali i na taj način će djeca iz tih materijala ekološki izrađivati nekakve radove. To će biti super junaci koji spašavaju planetu Zemlju. Važnost recikliranja, održavanje okoliša čistim i očuvanje prirode u cijelosti okosnica su današnje škole prirode u sklopu Dana planeta Zemlje, a koja se održala na izletištu Stare Drave. Udruga nastoji uključivanjem djece, mladih i općenito svih generacija lokalne zajednice podići svijest o očuvanju okoliša i zaštiti prirode, a društveno djelovanje područje projekta je zaštita prirode i okoliša. Dan planeta Zemlje obilježava se u više od 150 zemalja svijeta, a ove je godine slogan Obnovimo našu zemlju s naglaskom na klimatske promjene, ali i s naglaskom na daljnje poticanje svjesnosti i spremnosti svakog pojedinca na promjenu i poboljšanje stanja u okolišu.
Veliki derbi između dvije vodeće momčadi prve HNL Osijeka i Zagrebačkog Dinama u 30. prvenstvenom kolu u Gradskom vrtu okončan je neodlučenim rezultatom 1:1, pa su Zagrebčani ostali na vrhu s dva boda prednosti pred drugoplasiranim Osječanima. Gosti su poveli već u 5. minuti pogotkom Majera, dok je u nastavku poravnao pričuni napadač Erceg u 64. minuti. Derbi je kvalitetom i borbenošću u potpunosti opravdao očekivanja, iako oba suparnika mogu žaliti za svojim propuštenim prilikama za pobjedu. Glavni sudac Zebec podijelio je 9 žutih kartona, domaćinu 4 i gostima 5, iako je dojam kako je prema gostujućim igračima, posebice Majeru, imao neopravdano blag kriterij primjene stegovnih mjera. Obostrano kvalitetna utakmica, dva dobra protivnika, dva protivnika koja se bore za vrh. Mislim da apsolutno smo jedni drugi opravdali mjesto gdje se nalazimo. Moramo biti zadovoljni na kraju sa bodom. Bilo je šansi na obje strane. Mogli su i na kraju oni zabiti za 2-1, prije toga mi za 2-1. Tako da treba biti realan i reći da je utakmica bila dobra. Naravno smo očekivali pobjedu, htjeli pobjedu, ali moramo napomenuti da smo igrali stvarno protiv kvalitetne momčadi sa jako puno kvalitetnih pojedinaca. Izgovoriti veliki kompliment moje momčadi na svemu što je pružila danas u utakmici i svemu što pruža. Vjerujem da ćemo do kraja biti konkurentni, da ćemo do kraja Dinamo puhati za vrat. Preostalo je još 6 prvenstvenih kola u kojima će pasti konačna odluka o osvajaču naslova prvaka Hrvatske. Osječani u sljedećem 31. kolu gostuju u Rijeci u nedjelju 25. travnja. I nakon sporta još o vremenu. Prema prognostičarima sutra nas očekuje pretežno sunčano vrijeme, povremeno s umjerenom naoblakom. U noći i ujutro na istoku i u gori uz više oblaka mjestimice može pasti i malo kiše. Vjetar umjeren sjeveroistočni i sjeverni. Najniža temperatura većinom od 1 do 7 celzijevih stupnjeva, a najviša tijekom dana od 15 do 20 celzijevih stupnjeva. Poštovani, toliko u Dnevniku. Ekipa Informative se odjavljuje i pozdravlja vas. Do viđenja.